Evo nas u Golubaniku kod Bareta. Gato sve hrane. Jedna ona ženka koja je ovdje upadla. Blago njoj. Blago njoj. Ajde ti prvo. Ej, šuma počesta. Iće izmeta sutra kupi ovoće. Ovdje nemaš sada ženku, nijednu. Ima par. Ima 20. Oj, 20, 2-3. Blago njoj koja uđe tu. Nema terena. Svi stari ovdje, se nijednog pari. Stare, svi koji iz krila imaju. Evo ovo, sa ženka, matara. Vidiš ove posjećanje, to su ti radi. A malo prije sam baš gledao. Skoro svi stari nisu sječeni. Mužijat. Ovo terač svi su sječeni. Blago njoj kao uđe, ja. Pozdravili su mi one dvije moje ženke. Dobro je. Zbila ono, prstu sam. Ona guta što je bila. Ajde, prstu sam baci. Se koji baci, evo, dobro, ne pale. Nema ništa više. Nema što to. Gdje je drugo? Šta bo, ostavio poštara? Pa treba to salče i dati, neću, šta će. Šta dva, znaš. A to su ona koja je bila vani kad su... Ne, to danci. Aha. Daj, dobro malo. Gdje je to? Evo, zravicu Bogu, stiče to. Kao munje. Evo se, 20 minuta. Njega nisam osjećao ovdje ga pali, sama treba. Gore. Lijep silver ovaj. Nije to je mlad. A mlad? A otac mu je onaj gore. Sa bijele spice. Ono mu je otac gore, a ovo je sin. A sad ove godine pali sine. Gledam gdje onaj matori. Enoga gore sa špicem. A njegov brata sam dao mis. Čistije. Ovaj je krupniji. Sin mu je krupniji od oca. Prva tura pilića zbil vaki. Krug. Vrlo je dobro. Mislim. Kako sad nema. Ko bombe sad. Čije kako se brzo očisti? Nema, svaka čast. Mreže su zakon. Nema, gledaj. Oko ne mre proći min kroz ovo. Možda pacov, može, nema hrane, šta ću bići kad nema hrane. Jedno ovo, ne.